Dobar dan, dragi moji gledatelji, ja se zovem Darko Kovačević, Jazzy, i drago mi je što sam s vama da vam mogu pokazati nekakve svoje uratke, instalacije, nešto, moje radove u kojima koristim najviše otpadni materijal kojeg sam pronašao u industriji, u okolini, u bilo čemu. Znači možete ga naći bilo gdje, samo je važna ideja koju ćete osmisliti i sprovesti u djelo. Namjera mi je bila kod ovog natječaja da vam pokažem kako sam ja koristio te mrtve materijale, dao im neki smisao, neki labuđi pjev, da ih dignem na višu razinu kako bi mogli zadovoljavati nekakve prostore, da se ljudi ugodno osjećaju, da se osjećaju u krajnjoj liniji sretni. Prijavljivanje na ovaj natječaj bila mi je namjera da u zelene dane grada Opatije, da u dane čak i grada Opatije, koji mogu trajati, 5, 10, 15 dana, da kroz glavnu ulicu napravimo jedan kompletan izložbeni prostor koji bi služio koliko god hoćete umjetnika, ljudi koji se bave recimo nekakvim vidom umjetničkih radova u kojima koriste nekakve otpadne materijale i dižu ih na višu razinu. Znači, to bi diglo i cijeli grad, ja mislim, na jedan zadovoljavajući interes i za turizam, i za posjetioce, i za ljude u krajnjoj liniji koji u njoj žive. Jer bi imali jednu novu viziju što se od otpadaka može napraviti. Sad, da vam kažem da ovo sve što mene okružuje, to su neke moje minijature, neki moji radovi i tako dalje, gdje sam našao, recimo ovu dasku, to je polica od ormara, ovo sam našao u baji, mazlo sam to popalio, malo sam si dao truda i ošmirglao i malo sam dao svoj touch da bi taj rad mene zadovoljio, prvo mene, a možda neku drugu i tako dalje. Znači, namjera mi je da dignem svijest svima koji imalo u sebi imaju onu potrebu da se izraze. Izraziti se možete na 1000 načina, ovo je jedan od mojih načina. Ja bih volio da, znači, uz tu izložbu koja bi mogla postati tradicionalna u Opatiji, mogu napraviti radionice za djecu, omladinu, da donesem neke svoje otpadne materijale, da vide o čemu se radi, da vide kako ja to radim. Znači, nije to ništa special i posebno, ali me veseli. Ja vas sada pozdravljam, nadam se da ćemo se svi vidjeti na izložbi u Opatiji.